Atmosfera u Budvi praznična. Svako na svoj način iskoristio je lijep dan. Dok su djeca uživala na plaži, turisti su obilazili grad. Kažu da su zadovoljni onim što vide. Crna Gora je kombinacija Italije, Grčke, ali i Balkana, što je čini jedinstvenom. Mnogo nam se sviđa. Hrana je odlična, more, planine. Vrijeme i atmosfera su super. Zadovoljni smo onim što smo vidjeli. Veoma ljupko i autentično mjesto. Najviše mi se dopada pogled na planine. Definitivno bih volio da se vratim. Ovdje su ljudi divni, ali i vrijeme i planine. Kad smo dolazili, nismo mislili da ćemo željeti da se vratimo, ali definitivno hoćemo sa svojim voljenim. Obećanja turista da će ponovo doći, veliki broj rezervacija, dobra predsezona. Sve to daje za pravo ugostiteljima da se nadaju rekordnoj posjećenosti. Imamo, da kažemo, trend povećanja posjete i to za nekih 30% kada je u pitanju Budva i prema bookingu i najavama koje mi sad imamo, očekujemo da će ovo biti rekordna sezona. Po prvi put vidimo jako veliki broj letova i na Podgorički i na Tivatski aerodrom, tako da nam daje za pravo da očekujemo možda čak i rekordnu sezonu. Rekordna sezona, rekordne i cijene. Ipak da cijene na nivou svih usluga u glavnoj turističkoj sezoni neće biti za 30% veći u odnosu na prošlu godinu, kako se to ranije najavljivalo, tvrde naši sagovornici. Poskupljenje između 10 i 15% u odnosu na prethodnu godinu. To je sve shodno, da kažem, poskupljenje onih ulaznih inputa, da kažem, naše nabavke, cijene rada koja je značajno skočila u odnosu na prethodne godine. Cijene sad koje se formiraju su cijene do kraja sezone, tako da ne očekujemo neki dodatni skok. U odnosu na neka druga tržišta je skok cijena možda i manji. Ako gledamo region, Hrvatsku, Grčku, Španiju. Tu razliku u cijenama primjećuju i turisti. Gdje god idem na more, puno je skuplje nego što su ovdje cijene. Piće je veoma jeftino u poređenju s Engleskom, hrana je dobra. Ovo je veoma povoljno putovanje. Cijene su pristupačne za prosječnu osobu. Zato ugostitelji podsjećaju da cijene nisu problematične, već infrastruktura, nedovoljno parking mjesta, neadekvatno odlaganje otpada.